Tijekom večeri Dana Svetog Nikole u mjesnom odboru Centar za prešićkoj djeci podijeljeni su darovi. Bilo je tu i fotografiranje sa Svetim Nikolom. Ali Sofija će još naručiti neke posebno. Da, da, Sofija će dobiti još. Ova šiba je mamina, to nije njezina. A to će mamina. Jeste zadovoljni sa poklonima od Svetog Nikole? Da, iako sam ja ovaj tu poklon, zato što sam ja dobio još u školi. Šuti, nemoj govoriti nikom. Ali okej. Nisi dobio u školi. Nisi dobio u školi. baš te nije bilo tih dana. Kaj ste dobili, dečke, ste gledali? Kaj ste dobili? Wow, krokiće, čokolade, domaćice, svega. Dječaci su nam priznali da su dobri bili više manje. Kao i svake godine, djeca moraju biti dobra. U suprotnom im se neće javiti Sveti Nikola, nego Krampus. Djeca su još bolja nego prošle godine, svakako. Slušaju svoje roditelje, što je najbitnije, i dobri su u školi. Krampusa ove godine nije bilo. Krampusa smo ove godine otjerali, dosta je bilo i Krampusa i njegove zafrkance, ove godine ga nema, tako da nam se djeca ne bi uplašila, tako da se mali ne bi bojali. Darivanje djece još je jedna tradicionalna akcija grada Zaprešića. Grad Zaprešić kao i svake godine daruje najmlađu djecu poklonom Svete Nikole za svu djecu koja poklone nisu dobili u vrtiću ili u školama. Gradska četvrt Centar organizira podjelu skupa sa Svetim Nikolom i nadam se da će djeca biti zadovoljni. Evo, djeca su zadovoljni Svetim Nikolom, ali dobro je kad nema Krampusa. Gdje je Krampus? Zapel negdje? Ne znam, Krampus zapel negdje u snijegu, ove godine se nije probao do nas, ali bolje da nemamo Krampusa, bolje da je nikoga sam. Bilo je spremljeno 307 darova. A mi svake godine otprilike podijelimo oko 150 poklona. Ono što ne podijelimo, podijelimo se na ledenoj bajci prijedbi u Zaprešiću na ledu. Za sve stanovnike Zaprešića koji na Dan Svetog Nikole nisu mogli doći i podignuti darove za djecu koje ih u dječjem vrtiću ili školi nisu dobila, u medijima će biti objavljena informacija kad će tijekom narednih 10 dana to svakodnevno moći učiniti. Dobro, ima 10 godina.